Životinje se katkada okupljaju u nama nepojmljivom broju. Pojavljuju se niotkuda i ulaze u naše živote. Pretvaraju se u divovske skupine, tolikih razmjera da ih je nemoguće previdjeti. Gledano izvana, nalik su na noćnu moru, no gledano iznutra, krasi ih iznimna ljepota. Iako djeluju kaotično, događa se nešto posebno. Neobična inteligencija kontrolira skupinu. Right now, 8:30 sharp. It's like swarms right now. You see, like, it looks like black clouds going across the sky. Na mostu Kongres u teksaškom gradu Austinu svake godine stotinjak tisuća turista dolazi kako bi promatrali nevjerojatni prirodni spektakal. 1,5 milijuna meksičkih šišmiša u sumrak napušta svoje prenoćište. Ovaj nas na izgled kaotični prizor ispunjava strahopoštovanjem. No, unutar jata slika je posve drukčija. Šišmiši lete u savršenom skladu, neprestano znajući gdje im je najbliži susjed, dok izlječu iz prenoćišta međusobno komuniciraju. Turisti kad kada primjećuju ptice koje uranjaju u jato pokušavajući ugrabiti obrok, to nam još jasnije pokazuje što se zapravo događa. Na usporenoj snimci sve je jasnije. Sivi će sokol biti uspješan uspije li izdvojiti jednog šišmiša iz mase. To je u ovakvom mnoštvu gotovo nemoguća zadaća. I crvenorepi škanjac okušava sreću, ali suočava se s istom teškoćom. Šišmiši jedan drugom dojavljuju opasnost. Oni su ekipa. Naglo poniru, a iznenadna promjena smjera leta zbunjuje napadače. Izdvojene šišmiše lakše je uhvatiti, jer im nitko ne čuva leđa. Razmjenjujući informacije, šišmiši učinkovito povećavaju svoju inteligenciju. Stotinja kilometara dalje, u špilji Bracken, traje sastanak majki. Ovdje se okupljaju ženke koje će na svijet donijeti mladunce. Ima ih 40 milijuna. Ovo je najveća skupina sisavaca na zemlji. Šišmiši u ova špiljska rodilišta stižu iz Južne i Srednje Amerike. Nalik su na goleme jaslice, a majke se neprestano glasaju. No, one ne čavrljaju, nego razmjenjuju informacije. U sumrak, ženke i mladunci uzlječu sa zajedničkim ciljem. Iako se doima kaotično, ovo je škola letenja za šišmiše. Mladunci od majki uče loviti kukce. U višemilijunskom mnoštvu majka može prepoznati glasanje svog mladunca i u letu se ne razdvajaju. Na snimci normalne brzine postaje jasno da to nije laka zadaća. No, ovo divovsko jato ne živi u vremenu kako mi poznajemo. Šišmiši reagiraju mnogo brže od nas. Starije, iskusnije ženke tvore izvidnicu, koja prva napušta špilju i ispituje teren. Slijede mladunci i udružuju se u tornado šišmiša.
Vrtlog raste velikom brzinom, vrteći se uvijek u istome smjeru. On je znak drugim šišmišima da je vrijeme za polazak. Šišmiši se vrtlogom služe i za razmjenjivanje informacija. Na temelju sinoćnjih iskustava skupno odlučuju o tome kamo će krenuti. U ovom se mnoštvu stvara inteligencija jata, koja se prenosi na pojedinačne životinje. I druge se skupine slično ponašaju. Ovo je riblji vrtlog. Izgleda spektakularno, gotovo poput tuđinskog bića. Sve se ribe kreću kao jedna, poput stvorenja koje mijenja oblik pred našim očima. Duš tijela imaju bočne pruge, s pomoću kojih osjećaju promjene pritiska, poput niza skrivenih ušiju. Njima registriraju sićušne kretnje susjednih riba i tako savršeno skladno oponašaju pokrete ostalih. Bočna pruga služi im i za otkrivanje grabežljivaca. Sabljarke su prilagođene da izađu na kraj s ovim superorganizmom. One su najbrže morske ribe. No, kao i ptice, znaju da hvatanje plijena u jatu nije lako. Osjeti li neka riba u jatu opasnost, ispušta feromone koji upozoravaju ostale. Uz toliko očiju na oprezu, njihova su osjetila mnogostruko poboljšana. Grabežljivci će ih teško iznenaditi. Sabljarke se uzdaju u taktiku podijeli pa vladaj. U manjim će jatima lakše uhvatiti plijen. Razdvajaju riblju masu i nastaju manje skupine riba. Ni lov na minijata nije lak. Obično uhvate samo one bolesne ili oslabljene. Odvojeno jato potražit će sigurnost u glavnom jatu. Unutar vrtloga ribe međusobno komuniciraju s pomoću zvučnih valova koje proizvode plivaćim mjehurima ili škrgućući zubima. Zajedno su više od jednostavnog zbroja jedinki. Kao da svaka riba pridonosi jatu svojom inteligencijom i postaju jedinstveni um. Ovakvo složeno ponašanje potječe od mnogo jednostavnijih životinja. Ovo je jezero Mono u Kaliforniji. Osobito lijepo područje koje su proslavili stupovi od plovučca. Izgled vara. Ispod mirne površine nalazi se jetka mješavina kemikalija u kojoj gotovo ništa ne može preživjeti, osim mušica, slanišnih mušica. Broje se u milijardama. Toliko ih je da tlo postaje crno. Njihov podmladak živi u jezeru. Kada ga napuste, hrane se isključivo algama. Posjetitelji brzo primjećuju nevjerojatno ponašanje rojeva mušica.
One uzmiču u valovima, kad god se netko približi. Kao da hvatate sjene. Galebovi u lovu među mušicama izazivaju istu reakciju. Mušice reagiraju u valovima, osjećaju pokrete svojih susjeda i trenutačno reagiraju. Suočeni s takvom organizacijom, galebovi pojednostavljuju taktiku. Trče otvorena kljuna, nadajući se najboljem. Teška je to zadaća, jer im većina mušica uvijek pobjegne za dlaku. Ove naizgled jednostavne životinje razvile su složeno ponašanje i imaju sposobnost učenja. Surađujući kao roj, mušice postaju svjesnije svoje okoline i grabežljivci ih teško hvataju. Na sreću, mušice su tako bogate bilančevinama da ih galebovi ne trebaju uhvatiti mnogo. 20 mušica na dan opskrbit će ih nužnim kalorijama. Mušice su tako hranjive da se 65.000 kalifornijskih galebova svake godine dolazi ovamo gnjezditi. U Rimu galebovi klaukavci također su prilagodili svoje ponašanje kako bi se hranili jatom. Deset milijuna čvoraka slijeva se u grad. Ima ih 4 puta više nego ljudi. Većina su mlade, neiskusne ptice. Okupljajući se u jato, koriste se skupnim znanjem. Za galebove to je kao da love riblja jata na nebu. I ponašanjem nalikuju na riblja jata. Neprestano mijenjaju oblik i pregrupiraju se. Galeb napada, pokušavajući razdvojiti jato. Jato se pregrupira. Manevri čvoraka prebrzi su za usamljenog lovca. Galebovi pokušavaju suradnjom okrenuti izglede u svoju korist. Zajedničkim snagama tjeraju čvorke, pokušavajući ih razdvojiti. No jato je iz minute u minutu sve snažnije. Pridružuje mu se sve više ptica i jato je sve brojnije. Sivi sokol veći je izazov. On u obrušavanju doseže brzinu i do 350 km na sat. Čvorci se zbijaju, stvarajući ptičju blokadu. Ako ih sivi sokol sada napadne, izlaže se opasnosti od ozljede. Jato je poput žive, neprestano se razdvaja i pregrupira i na taj način zbunjuje napadače. Nemoguće je izdvojiti pojedinačnu pticu. Poput drugih skupina, ptice ovakvu predstavu izvode promatrajući ostale pripadnike jata.
Neuobičajeno je što svaki čvorak odjedanput može pratiti kretanje sedmero svojih susjeda. Nadzirući sedam ptica i komunicirajući s njima, svaki pripadnik pridonosi stvaranju kohezivnog jata. Sve se to događa 10 puta brže nego što čovjek misli. Tek smo počeli otkrivati koliko podataka razmjenjuju ptice okupljene u golema jata poput ovog. Svibanj je u zaljevu Delaware na američkoj istočnoj obali. Ove su močvarice doletjele iz Južne Amerike kako bi stigle na veoma poseban događaj. Dok se ptice spremaju na počinak, na znak mjesečeva ciklusa počinje invazija. Obično ih prvi uočavaju ljudski posjetitelji. Boy, I'll tell you, this is not creepy, but just freaky. I don't know what they're doing. Are they battling or something over a female? Holy mackerel. Here's a guy swimming along. And I love them. They're so, oh my god, it's cold. So cool. You know, you're cool and all, but I really don't want you that close to me. I think I could stay out here longer now that my feet have gone numb. Zora otkriva prave razmjere spektakla. Ovaj se događaj zbiva posljednjih 250 milijuna godina. Rakovi bodljaši istinske su predpovijesne životinje. Bliski su srodnici pauka nego rakova. Žvaču nogama, a probavni im sustav prolazi mozgom. Katkada ih nazivaju i kraljevskim rakovima i u skladu s tim imaju i plavu krv. Precizno odabiru trenutak. Uvijek se pojavljuju početkom svibnja, tijekom najviših plima u mjesecu. Služe se unutarnjim satom, a on se ravna prema mjesečevim mjenama. Njihove su oči 1000 puta osjetljivije od naših. Imaju ih sveukupno 10, a nekoliko i na repu. Zahvaljujući preciznom mjerenju vremena, pola milijuna rakova polaganje jajašaca usklađuje s visokim proljetnim plimama. Manji se mužjaci okupljaju oko većih ženki, oplođujući jajašca koja one zakopavaju duboko u pjesku. Visoko na obali, jajašca su u većini mjeseca izvan dosega riba. No, ova prethistorijska bića nisu računala s pticama. Rakovi bodljaši nekoć su živjeli uz dinosaure, mnogo prije nego što su se na zemlji pojavile ptice. Evolucija ih nije pripremila na ovo. Ptice će ugrabiti svaku priliku da se domognu jajašaca. Na sreću, kako svaki rak izlegne oko 100.000 jajašaca, nisu u opasnosti. Rakovi izlaze na obalu pod okriljem mraka, no za lošeg vremena moraju okušati sreću danju. Milijun morskih ptica, zahvaljujući njihovim jajašcima, prevalit će put do arktičkih gnjezdilišta. Neke su prevalile više od 15.000 km kako bi došle ovamo. Žalari se oslanjaju na valove koji im otkrivaju hranjivi račji karijar. Iako je pojavljivanje rakova bodljaša nešto posebno, još je nevjerojatnija pojava ptica. Njihovim budovanjima upravlja znanje koje posjeduju sve ptice, inteligencija jata, koja se temelji na zajedničkom iskustvu svih njegovih pripadnika. Takva je zajednička inteligencija u pozadini jedne od najpoznatijih migracija na planetu. Iako su nam gnuovi dobro poznati, promotrimo li ih iz drugčijeg kuta, postaće nam jasno da se i oni ponašaju poput jata. Dok prelaze ravnice istočne Afrike,
slijedeći kiše. Sve rade zajednički. Poput čvoraka, iznimno su osjetljivi na reakcije svojih najbližih susjeda i njihove interakcije povezuju krdo poput mreže. Iz zraka postaje jasno koliko je velika njihova mreža. Krdo gnuova prošarano je manjim skupinama zebri. Unutar veće krda gnuova one tvore zasebne obiteljske skupine. Svaki član krda inteligentno reagira na okolinu. Pridružuju se migraciji gnuova, pa je moguće vidjeti različite strategije na djelu. Kao i svim skupinama, krdom gnuova upravlja zajednička potreba i ništa im se ne može ispriječiti na putu. Gonjeni voljom krda donose odluke koje se na prvi pogled doimaju glupo. Rijeka ih zaustavlja, kao da cijelo krdo treba zajednički odlučiti kada se treba odvažiti na skok. Postupno oni u pozadini pritišću one ispred, koji više nemaju druge mogućnosti. Netko mora skočiti prvi, no odluku o tome donosi krdo. Taj su trenutak čekali krokodili. Gnuova ima na tisuće i trebali bi biti lak plijen. No krokodili ubrzo shvaćaju da nije baš tako. U masi tijela i kopita krokodili ne mogu izdvojiti metu. Suočeni s masom gnuova, krokodili se povlače. Skakanje u vodu bez mnogo razmišljanja pokazalo se uspješnom strategijom skupine. Stižu zebre. Za razliku od gnuova, one prvo planiraju. Brižno će razmotriti sve mogućnosti prije nego što se pridruže mnoštvu. Namjerno izbjegavaju na izgled bezumnu masu. U međuvremenu, gnuovi su se našli u slijepoj ulici. Suočeni su s dijelom obale na koji se nemoguće uspeti. Čini se da je odabir zebri bio mudriji, no i neovisnost skriva opasnosti. Njihov dobro promišljeni plan nije uzeo u obzir krokodile. Izdvojene, zebre su laka meta. Gnuovi možda srljaju, no masa tijela iz pozadine pomogla je prvima da se počnu uspinjati uz obalu, tražeći način da izađu. Preostale zebre domogle su se suprotne obale, no njihovim teškoćama nije kraj. Obala je previsoka da bi se uspele uz nju. Gnuovi se raspršuju duž obale, ispitujući svaki njezin dio. Njihovim broj povećava izglede da će jedan pronaći izlaz. Na posljedku nekima uspjeva. Masa ih prati. Inteligencija skupine napokon se isplatila. Zebre još plaćaju cijenu neovisnog uma.
Cijelo krdo gnuova slijeva se kroz izlaz. Dok prolaze, trgaju obalu i olakšavaju prolaz ostalima. Zebre su to primijetile. Moraju se pridružiti gnuovima. Unatoč na izgled bezumnom pristupu, svi su gnuovi preživjeli. Zebre nisu imale tu sreću. Ovdje nije riječ o srazu između mozga i mišića, nego mozga pojedinca i inteligencije skupine. Iako su zebre inteligentnije, krdo gnuova, surađujući, postaje mudrije. Sigurno nije slučajnost da je gnuova 10 puta više nego zebri. Ovom se krdu pridružuje jato crvenokljunih kvelea, najbrojnijih ptica na planetu. U jatu i one djeluju poput jednog uma. Iako se hrane u malim jatima, na putu prema prenoćištima ili pojilištima, udružuju se u jedno golemo jato. Jata su sastavljena od ptica različite dobi. Većinu čine ovogodišnji mladunci stari samo nekoliko tjedana. Veoma su neiskusni, a njihova ih naivnost čini ranjivima. Njihov je najveći neprijatelj krški sokol. Brzo uočava gdje su im pojilišta. Obrušava se brzinom od 240 km na sat. Iznenađeni mladunac nije imao izgleda. Iako prestrašeni, preživjeli su, naučili važnu lekciju. U dvojbi su. Piti je opasno, ali bez vode neće preživjeti noć. Sada nastupa kolektivna inteligencija. Jato je podijelilo uloge. Oni pustolovni nastavit će piti, ali sada oni plašljiviji drže stražu. Oni hrabrijima čuvaju leđa dok piju. Sokol pokušava ponovno. Brzo je primijećen i jatom prolazi val panike. Ovakva je skupna taktika djelotvorna, jer svaka ptica ima malčice drukčiji karakter. Neke su opreznije i ne izlažu se, a druge riskiraju sve za gutlje vode. Kad su se odvažni napili, preuzimaju ulogu stražara. Izmjenjujući uloge, jato povećava svoj oprez i zajednički nadmudruju sokola. Osvježene, ptice se vraćaju na mjesto na kojem će provesti noć. No, ovo nije tek prenoćište, nego i sastajalište, gdje gotovo milijun ptica razmjenjuje informacije. Na način koji još ne razumijemo, kvele uče jedna od druge. Najbolja hranilišta koje je jučer poznavala samo nekolicina, sljedeći dan postaju atrakcije. Napuštaju prenoćište s jasnom misijom u svojoj kolektivnoj svijesti. Na zrelo sjemenje trave obrušava se ptičja poplava. Čelo jata sliječe i počinje se hraniti.
Ptice sa začelja slijeću na čela. Tako nastaje val neprestanog kretanja. Jato koje se valja i guta svako sjeme na svome putu. Kao i gnuovi i kvele pokazuju mudrost skupine na djelu. No, inteligenciju skupine usavršili su kukci. Neki od nas oduvijek su znali da je tako. This is gross. Okay, go move the pillow. Ah, oh, this is disgusting. Mom, look at how many do you think there are? What do you think these guys are thinking? Mravi doista zaslužuju naše strahopoštovanje. Na snimci usporenoj 40 puta, ovi se afrički ratnički mravi sele. 20 milijuna jedinki koje čine koloniju, skupno se odlučilo preseliti. Nose svoja jajašca, larve i kukuljice, a raspodjela zadataka određuje se prema veličini. Radilice nose larve, dok vojnici nose mnogo veće kukuljice koje će naposljetku također prerasti u vojnike. To je golem pothvat, no zajedničkim će se snagama cijela kolonija s 20 milijuna jedinki preseliti u samo 48 sati. Neprobojna staza može biti udaljena i 100 metara od starog gnjezda. U ljudskim razmjerima to je 18 kilometara. Kao što svi znamo, preseliti se nije lako. I mravlje putovanje nailazi na mnoge teškoće. Grančica koja im prepriječuje put, za nas je poput debla na glavnoj prometnici. Prva im je zadaća identificirati problem. Oni koji su prvi naišli ispuštaju feromone i tako pozivaju pomoć. Stižu veliki i odmah se bacaju na posao. Mogu podići težinu 50 puta veću od samih sebe. Osim sirove snage, prijeko im je potrebna i savršena organizacija. Nekako svi moraju podići i gurnuti u isto vrijeme. Izazov s kojim se ni ljudi ne nose lako. Zapreka je uklonjena i promet se ubrzo nastavlja. U obrani staze mravi su nemilosrdni, no čak i naizgled bezopasni kukac može biti iznenađujuće opasan. Stonogu brzo svladavaju, no iznimno osjetljiva ticala vojnika odmah su osjetila da je otrovna. Poruka ubrzo stiže do obližnjih mrava. Točno znaju što im je činiti. Prikupljaju mrvice zemlje i zakapaju problem. Stonoga im sada više ne može nauditi i mravi mogu sigurno nastaviti svoje putovanje. One na čelu očekuju daljnje teškoće. Bogomoljka skida mrave s travki. Čini se da je u prednosti, no mravi koje je ubila prije smrti poslali su poruku. Reagirajući na taj feromon, stiže pojačanje.
Bogomoljka je smrtonosni grabežljivac, no mravi točno znaju kako se nositi s njom. Jedan vojnik hvata bogomoljkine čeljusti, onemogućavajući je da grize. Drugi mravi prekrivaju bogomoljku i komadaju je kirurškom preciznošću. Sudbina joj je zapečaćena odrubljivanjem glave. Jajašca i kukuljice unose u novo gnjezdo. Ovdje su na sigurnom. Milijuni međusobno povezanih mrava tvore super tkivo gnjezda i time neprobojnu zapreku. Izvana se može naslutiti veličina gnjezda. Milijuni jedinki čine živčanu mrežu koja komunicira s pomoću feromona. Dok mravi međusobno razmjenjuju poruke, ponašaju se poput stanica u mozgu. Putem milijuna međusobnih sveza donose odluku na dobro kolonije. Poput stanica u ljudskom mozgu, mravi, kao jedinke, nisu inteligentni, već spone između njih stvaraju um, mravlji supermozak. Duboko unutar gnjezda nalazi se kraljica. Njezina je zadaća da obnavlja koloniju, liježući 2 milijuna jajašaca na mjesec. Ona je tek stroj za proizvodnju jajašaca pod skupnim zapovjedništvom svih mrava koji čine um kolonije. Mravi čine drukčiju vrstu inteligencije, mozak koji postoji izvan tijela jedinke. Drugi društveni kukci surađuju na sličan način. Jedna od najproučavanijih vrsta su medonosne pčele. Poput mrava, pojedinačne pčele komuniciraju s drugima unutar košnice i njihova se iskustva zbrajaju, kako bi donesena odluka bila u korist kolonije. To je najočitije kad se pčele roje, kao što čine kad su u potrazi za novim domom. U svojim potragama mogu se pojaviti bilo gdje, a oni koji im se nađu na putu, uvjerit će se u to. No, they're all right here, man. Every single one of them. Went with a whole hive on this thing. Oh, yeah. Ono što se nama čini neobičnim izborom, samo je dio učinkovitog procesa kojim će roj na posljedku pronaći mjesto koje će stalno naseliti. Odabir automobila ili motora nije nužno pogreška. Obiluju otvorima i pukotinama u kojima pčele mogu izgraditi sača. Prve pčele koje ih pronađu ispuštaju feromon koji navodi ostale. Zbijaju se u zaštitnu masu. No, sunce sve više zagrijava njihovo odabrano mjesto i pčele počinju preispitivati svoj izbor. Sjene je malo. Mašući krilima pokušavaju se rashladiti.
Pčele koje se prigrijavaju ispuštaju kemijski signal koji pčelama izvidnicama govori da nisu zadovoljne. Izvidnice odmah polaze u potragu za alternativom. Sunce prži i ovo je utrka s vremenom. Izvidnice su u potrazi za skloništem dovoljno velikim da u njega stane cijeli roj. Ovo im se čini dobro. Pčela pomno ispituje posjed, korača i mjeri njegovu površinu, baš poput mjernika. Ako je izvidnica zadovoljna, odlazi kako bi obavijestila roj. Nakon povratka, dobre vijesti objavljuje plesom. Ovo je ples s jasnim značenjem. Smjer hoda označava kut od kojim moraju letjeti kako bi pronašle sklonište. Trajanje plesa govori im koliko daleko trebaju letjeti. Sekunda plesa jednaka je 800 metara leta. I druge izvidnice promatraju njezin ples, prateći svaki njezin pokret, upijajući upute. Kada ona ode, izvidnice je slijede. S pomoću njezina navođenja, prethodnica najkraćim putem nalazi točno mjesto. Sada je red na njima da ga provjere. I one pregledavaju šupljinu, kako bi ju odobrile ili odbile. Kada su sve pčele provjerile mjesto, održavaju sastanak kako bi usporedile rezultate. Ne zna se točno kako postižu dogovor, no naposljetku to se događa. Roju objavljuju dobru vijest. Izvidnice jure rojem vibrirajući krilima. To ponašanje nazivamo zujećim trkom. Za roj to znači samo jedno. Vrijeme je za polazak. Stotinu tisuća pčela polijeće u manje od 2 minute. Roj slijedi izvidnice koje ih vode do njihova novog doma. Kad su se smjestile, pčele ispuštaju feromon koji će privući one koje su zaostale. Tajna uspješnosti roja je zajedničko razmišljanje. No, ova vrsta inteligencije ima i svojih nedostataka. Učinkovito je kad je sve onako kako je priroda stvorila, ali to nije kreativna inteligencija. Ovo ne znači propast roja, a mnogi su se uspješno proširili diljem svijeta upravo zato što su putovali kao slijepi putnici. 700. Ovo su vatreni mravi. Potječu iz brazilskih prašuma, a u sjevernu su Ameriku stigli teretnim zrakoplovima. Danas nastanjuju mnogobrojne zračne luke, domove i javne ustanove u južnim američkim državama. Iako sitni, oni katkada prekidaju zračni promet. Onesposobljuju sustave kontrole zračnog prometa i računalne mreže. Njihov je razorni utjecaj sve veći. Računala su posebno ranjiva, jer mrave privlači elektricitet. Njihova su ticala veoma osjetljiva na električna polja i na izvore električnog naboja reagiraju tako da ih počinju gristi. I vojnici vole okus terminala i ne mogu odoljeti, a da ne zagrizu. Sve to izaziva teškoće. Svojim čeljustima i nožicama dodiruju ogoljene žice i izazivaju kratke spojeve. Danas već pustoše u velikim dijelovima južnih američkih država.
Pošto potiču iz kišne šume, mravi su navikli na ovakvo vrijeme. Svoje su gnjezdo nehotice izgradili na odvodnom jarku. Poplava je izazov i za najinteligentniji roj. Mravi počinju evakuaciju, premještaju gnjezdo na povišeni položaj. Prednost imaju žene i djeca. Mravi prvo iznose kraljicu i kukuljice. No, razina vode raste. Mravi reagiraju povezujući se udovima, stvarajući mrežu međusobno povezanih tijela. Napravili su splav za spašavanje. Njihov najdragocjeniji teret, jajašca i preostale kukuljice, na sigurnom su na splavi. Dolječu i krilati mravi. Poput helikoptera na nosaču zrakoplova, spremni su poletjeti kako bi negdje drugdje osnovali novu koloniju ako se splav nađe u nevolji. Neobično je što neke kukuljice smještaju na rubove kako bi poslužile kao plutače da splav ne potone. Razina vode i dalje raste i užad je popustila. Splav je prepuštena na milost i nemilost vjetru i vodi. Neke radilice veslaju s pomoću prednjih nožica, pokušavajući pomoći. Na gornjoj palubi radilice se skrbe za kukuljice i larve. Ispod palube radilice čiste i održavaju dno splavi. Dok se približava obali, splav počinje mijenjati oblik. Mravi počinju graditi pontonski most, kojim se pokušavaju domaći obale. Jedinke rade kao složna ekipa za dobro cijele kolonije. Dok mravi pokušavaju dosegnuti obalu, na djelu je savršeno skladna primjena inteligencije roja. Sve više mrava pridružuje se gradnji pontonskog mosta, koji na posljedku doseže obalu. Kad se napokon domognu obale, prvo istovaruju najdragocjeniji teret. Poput ekipe nosača, prenose kukuljice na obalu. Sljedeći je naraštaj na sigurnom. Zatim se iskrcava kraljica. Osigurana je budućnost kolonije. Koristeći se nevjerojatnom inteligencijom roja, vatreni mravi spremni su se suočiti s cijelim svijetom. Pošto su se proširili na Ameriku, počeli su naseljavati i Australiju. Zbog globalnog zatopljenja, vjerojatno će se proširiti i na Europu, sve do juga Engleske. Oni su roj budućnosti. Istražujući svijet životinjskih skupina, otkrili smo da se koriste našim uspjesima. Hrane se našim usjevima i iskorištavaju novi okoliš koji stvaramo. Vidjeli smo kako nas najezde mogu iznenaditi u svakom trenutku, te da smo ih poveli na put oko svijeta. Čak i jednostavni organizmi mogu stvoriti prekrasne spektakle koji izazivaju strahopoštovanje, ali mogu postati i prave noćne more. Vidjeli smo da jata mogu učiti iz kolektivnog iskustva, da se mogu ponašati poput jedinstvenog bića, te da je pogled u unutrašnjost skupine poput pogleda u unutrašnjost tuđinskog mozga.
Preostala nam je skupina koju tek trebamo istražiti, koja bi nam čak mogla pomoći da spasimo svijet. Ova gotovo nepoznata stvorenja su salpe, morska bića iz skupine plaštenjaka, koja su u bližoj srodnosti s nama nego s meduzama na koje nalikuju. Ima ih različitih, bizarnih oblika i veličina. Mnogi se međusobno povezuju u lance koji mogu biti dugi kilometar i pol. U morima diljem svijeta noću ih milijarde dolaze na površinu kako bi se hranili. Nedavno im se broj počeo povećavati, a jata salpa danas prekrivaju na tisuće četvornih kilometara. Hrane se algama koje upijaju stakleničke plinove i tako vežu ugljik što ga odnose na oceansko dno. Prosječno jato svake noći ukloni nevjerojatnih 4000 tona ugljika. Oni su jato koje raste i koje ima moć da spasi naš planet, a tek počinjemo otkrivati njihovu važnost. Oni su živi dokaz da ne smijemo podcijeniti moć skupine.